Upravo sam kušao pet različitih Barik Bačava za plavac, moj plavac Vrombot Berbe 2017. temeljem kojih treba odrediti kako će se napraviti kupaža tog budućeg velikog vina. A sad vas pozivam da pogledate moju salu za degustaciju. Tvoja karijera vina kao vinara nije počela ovdje, nego puno prije. Tako je, ja sam u vinarstvu od 1994. godine, de facto. Međutim, vlastita proizvodnja i priča oko ovog prostora je započela 2010. godine, kad sam ja preuzeo ovaj prostor od propale poljoprivredne zadruge i krenuo sa vlastitom proizvodnjom vina, želeći pokazati da se na otoku Hvaru mogu uspješno proizvoditi visoko kvalitetna vina među najboljima na svijetu, poglavito od naših autohtonih sorata, a naročito od sorte Plavac Mali, koja je jedna, po mom sudu, među najboljim sortama na svijetu. Ti si zapravo svjetski uspjeh postigao s Plavcem. Tako je, Plavac je, kao što sam već rekao, sorta koja zaslužuje da se postavi na najveći svjetski tron, odnosno da postigne najveće svjetske rezultate, s obzirom na njezin potencijal, na mogućnosti koje se mogu dobiti od vina, koje se mogu dobiti od takve sorte. Moja ideja je bila da na najvećem svjetskom natjecanju na svijetu Decanter World Wine osvojim što je moguće višu poziciju, odnosno veću nagradu. I kao što možete vidjeti ovdje na ovim zidovima postoji u stvari povijest tih mojih pokušaja na način da s lijeve strane je 2011. godina kada sam dobio de facto najmanje moguće priznanje na takvom natjecanju, a i tada sam bio među najbolje ocijenjenim hrvatskim crvenim vinima, do 2019. godine kad sam dobio tu zlatnu medalju i 95 bodova kao prvi i jedini plavac koji je dobio takvu nagradu u kategoriji takozvanih butik Icon vina. Decanter je najpoznatije i najprestižnije natjecanje zato što postoje različiti nivoi selekcije i ocjenjivanja vina, osim teritorijalnog sortnog, takozvani cjenovni razred je stravično bitan, tako da se uspoređuju se vina u istom cjenovnom razredu, što je strašno bitno radi kvalitete i mogućnosti da se pokaže da se može napraviti odlično vino koje je i u visokom cjenovnom razredu, a Plavac svakako to može biti. Druga stvar što sam ja htio pokazati za tu sortu, To je moja rečenica, moja uzrečica, moja filozofija, da se alkohola ne treba bojati. Što to znači? To znači da u situaciji u kojoj mi živimo na otoku Hvaru, gdje mi proizvodimo u Dalmaciji, de facto i u Mediteranu, s tolikom količinom broja sunčanih sati, sa takvim položajem naših vinograda, gdje imamo de facto kontinuirano sunce plus refleksiju od mora, možemo postići određene postotke šećera samim tim i alkohola koji su značajno više nego u drugim svjetskim regijama, i to treba pokazati i ponuditi ljudima, tržištu, kao autohtoni proizvod visoke kvalitete. Evo kao što tu možete vidjeti, ja sam se odlučio recimo takvu stvar i pokazati na etiketi. To je etiketa mog vina Vrombot, gdje sam ja u prvi plan de facto postavio tu priču sa alkoholom, koja u stvari pokazuje da je alkohol jedna od komponenti vina koja daje cjelovitost, kompleksnost. Ako je grožđe uspjelo akumulirati dovoljnu količinu šećera, moja filozofija da je uspjelo akumulirati i određene druge stvari, odnosno da je bogato sa ekstraktom, aromom i svim ostalim na način da može dati jednu vrhunsku priču. Dakle, apsolutno se ne treba bojati toga, osim ako ne pijete previše. Ti si poznat po tome što si prvi počeo saditi i neke sorte na Hvaru koje nisu toliko poznate. Ili nikad nisu ni bile sađene. Naime, osim autohtonih sorti koje imam u svojim vinogradima, Bogdanuše, Prča, Mehuje,
Pošipa i Plavca Malog, ja sam htio na otoku posaditi i nekakve internacionalne sorte koje su svugdje na svijetu među najboljim sortama od kojih se mogu dobiti najbolja vina, kao što su Cabernet Sauvignon, Cabernet Franc, Syrah, Chardonnay, Sauvignon Blanc i tako dalje. Tako da su vinogradi imamo de facto oko 20 različitih sorti, a naročito sam ponosan na Cabernet Franc, budući da je to vino za kojeg sam na pretprošlom dekanteru dobio fantastičnih, za moj pojam, 90 bodova i srebrnu medalju za sortu koja vjerojatno nikada nije bila uzgajana na otoku Hvaru, i pitanje da li će se itko pojaviti ko će je uzgajati na otoku. Međutim, kao što sam već rekao, na otoku Hvaru i općenito kod nas u Dalmaciji je klima takva, predispozicije su takve da se mogu uzgajati i najpoznatije svjetske sorte i od njih se mogu dobiti vina koja su alpari ili uzbog najbolje svjetskim vinima, od tih istih sorti. Na otoku Hvaru razlikujemo unutar vinogorja Hvar nekoliko specifičnih pozicija, ali najpoznatije pozicije za proizvodnju plavca su na takozvanim plažama. Plaže su u južne strane otoka Hvara kroz jedan tunel koji je tu udaljen od moje vinarije par sto metara, koji je 1400 metara dugačak. I izlazimo na južnu stranu otoka Hvara gdje se nalaze najbolje položaje za uzgoj i proizvodnju najbolje grožđa. Između tih pozicija nalazi se i pozicija Vrombod. Vrombod je jedna mikrolokacija na kojoj imam vlastiti vinograd od 3500 čokota, od kojeg u godinu proizvodim oko 900 do 1000 litara vina, odnosno oko 1200 boca, što znači da se radi o vinogradu sa izuzetno selektivnim pristupom u proizvodnji grožđa i proizvodnji vina. Također i ostale pozicije koje se tamo nalaze su vrhunske za proizvodnju grožđa. Kao što sam rekao, postoji veliki broj sunčanih sati plus takozvana insolacija od sunca, budući da je plavac poznat kao sorta kojoj je potrebno izuzetno velika suma, odnosno zbroj sunčanih sati, odnosno temperaturni zbroj, da bi dao vrhunsku kvalitetu. Kod mene nema dobre degustacije bez još bolje hrane. Svaka degustacija mora završiti sa dobrom lešo ribom.